Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Započinje još jedan dnevnik Plave Vinkovačke televizije, a ovo su vijesti dana. Blagdan je svih svetih, dan kojim katolička crkva slavi sve kanonizirane svece, ali i svece koji nisu kanonizirani, a ostvarili su ideal kršćanskog života. Blagdan svih svetih je i državni blagdan u Republici Hrvatskoj, na koji građani tradicionalno obilaze groblja u spomen na svoje najmilije. To je jako bitan dan, pogotovo nama katolicima, a na koncu ovdje smo gotovo u Hrvatskoj svi katolici. Sjećamo se mi njih cijelu godinu, ali evo, danas nekako se skupimo i nekako se to svede na taj, na tu srži, ali da su oni uvijek s nama i to je to. U ulici Hrvatskih žrtava u Vinkovcima sinoć oko 22 sata došlo je do pucnjave. Mario Meštrović, pročelnik Upravnog odjela za sport, demografiju i mlade Vukovarsko-srijemske županije, ranjen je u obje noge. Ozlijeđen je noćas prevezen u Vinkovačku bolnicu, operiran je i van je životne opasnosti i pod osiguranjem policije je. Od dana za vrijeme vožnje danju moraju biti upaljena dnevna ili kratka svjetla. Do 31. ožujka vodite računa o tome da tijekom svake vožnje na automobilu upalite dnevna ili kratka svjetla. Za vozače koji u navedenom periodu za vrijeme vožnje danju na motornim vozilima ne budu imali upaljena dnevna ili kratka svjetla, predviđena je novčana kazna u iznosu od 30 eura. Blagdan je svih svetih. Po katoličkom nauku, blagdan slavi sve one svece i svetice koje je crkva proglasila svetima, kao i one koji nisu proglašeni svetima, ali su svojim životom ostvarili ideal kršćanskog života, te su njihove duše ušle u Kraljevstvo Božje. Već po tradiciji, vjernici na ovaj dan posjećuju posljednja počivališta svojih najmilijih, gdje uz uređivanje i ukrašavanje grobova cvijećem i paljenjem svijeća mole za njihove duše. Blagdan svih svetih u Hrvatskoj prati tradicija ukrašavanja grobova cvijećem, paljenje svijeća i škropljenja posvećenom vodom, čime se izražava poštovanje prema preminulima i prisjeća na njihovu trajnu prisutnost u životima obitelji i zajednice. Gužve su tijekom cijelog dana bile i na grobljima diljem Vukovarsko-srijemske županije. U kalendaru Katoličke crkve svi sveti označeni su kao svetkovina, a ujedno su i neradni dan u Republici Hrvatskoj. U Republici Hrvatskoj svi sveti obilježavaju se kao državni blagdan od 8. svibnja 96. pod tim imenom. Svi sveti su dan kojim Katolička crkva slavi sve kanonizirane svece, ali i svece koji nisu kanonizirani, a ostvarili su ideal kršćanskog života. Međunarodnom, obično se ovaj blagdan povezuje s obilaskom groblja i uređivanjem grobova, pa tako i spomenom na mrtve. Posjetili smo groblja u Vukovaru i Vinkovcima, a građani su se prisjećali svojih trenutaka s najmilijima. Evo, kog se vi danas prisjećate, za kog palite svijeću? Supruga. Pa za mog kuma i njenog brata. Imam brata, imam muža, imam tatu, imam mamu, imam zavu, imam prijatelje, kumove, sve. Imam ih koliko hoćete. Pa za prijatelja, rodbinu. Joj, puno. Puno i uvijek mi je žao što nemam više svijeća, više vijenaca, više. Teško je. Nama ovdje u Vukovaru je stvarno teško. Idem tu kod mame, suprug, otac, sestra, dosta, dosta. Za kog ste zapalili svijeću danas? Pa Vinko Đuro Ebner i za priju
i za Jegera, prišu moga i sa hrvatski branitelji. Tako. Građani ističu kako se svojih najmilijih treba sjećati svakoga dana, a ne samo na svetkovinu Svih svetih. Osim toga, miješaju im se osjećaj tuge i sreće kada ih posjećuju, s obzirom na sjećanje na sve lijepe trenutke koje su prošli zajedno. Pa, mislim da je svakome od nas koji ovdje dođe. Ja imam roditelje, imam prijatelje, branitelje, ja sam isto branitelj. Pa, nažalost, eto, moram ići zapaliti. Ali, eto, koji su ovdje, mi koji smo ostali još ovdje živi, lijepo je doći, pa posjeti se toga. Malo je teško, ali eto, šta ćemo? To nam je najteže sada. I dođemo, obiđemo, prisjetimo se svih onih trenutaka koji su nam bili dragi u životu, ali sad je teško kad dođemo. Sjećamo se mi njih cijelu godinu, ali evo, danas nekako se skupimo i nekako se to svede na tu srž, jel? Da su oni uvijek s nama i to je to. Pa puno znači da se sjetimo prije o njima, da podsjetimo se kako je bilo i puno, i malo i tužno, a malo i ovako sretno. Uz sve to, građani Vinkovaca i Vukovara ističu važnost današnjeg paljenja svijeća, te smatraju kako je našim najmilijima potrebno to vječno svjetlo, kao znak da netko i dalje misli na njih i da nisu zaboravljeni. Naravno, blagdan Svih svetih proslava je života svih poznatih i nepoznatih ljudi koji su ušli u Kraljevstvo Božje nakon smrti. Pa za nas vjernike jako puno, vjerujem i za i ove koji nisu vjernici. Evo, ja sam jako tužna taj dan inače. Ali evo, jednostavno se to moralo dogoditi, idemo sad posjetiti sve svoje najmilije. Jako bitan dan, pogotovo nama katolicima, a na koncu ovdje smo gotovo u Hrvatskoj svi katolici. Potrebno im je to svjetlo i u muki Kristovoj, da im osvjetli puta bar tamo gdje idu. O, danas nam je najtužniji dan, evo prisjećamo se svih mrtvih, naši najmiliji, ali su nam u srcu. Tako da strašno je, mislim, i teško. Teško mi je svaki dan, pogotovo na te dane. Tako da, evo, već sam obišla ono groblje, sad idem na braniteljsko, da svima tati, šogoru i svima bratićima da popalim to vječno svjetlo, pa nekim bar malo olakšat muku. Također, građani su isticali veliku važnost ovog dana, ali i važnost hrvatskih branitelja i da bi se svi barem na ovaj dan trebali sjetiti njih, s obzirom da je na njihovim mukama stvorena slobodna Hrvatska. Bitno je da se sjetimo svojih najmilijih koji su nam obilježili dio naših života. Također, jako je po meni bitno da se sjetimo i naših poginulih branitelja koji su nam zapravo omogućili jednu najveću civilizacijsku vrednotu, a to je eto, naša sloboda koju ima. Evo, što mi ste danas, koliko je važno prisjetiti se svojih najmilijih? Jako važno. Uvijek je važno, to su naši prijatelji, susjedi, članovi obitelji. Ljudi s kojima smo cijeli život proveli. Jako je bitno, to je jedino što možemo učiniti za naše nesretno poginule i sve ostale. U svakom slučaju jako je važno, ima ih dosta, tako da ne možemo da ne dođemo obavezno. Tako. A imamo naših tu junaka, pa onda mislim da je red da ih obiđemo i da zapalimo svijeće. Evo, što mislite, koliko da nas važno zapaliti svijeće i prisjetiti se? Pa, teško je to, vrlo je važno. Važno je iz kojih razloga. To su nama dragi ljudi, mi smo cijeli život proveli s njima i nema drugog načina da im se odužimo, nego da dođemo na ove dane i da ih s njima ajde podijelimo neku svoju i tugu i radost i sve što ima. I upravo stoga, baš kako nam je Rudolf rekao, s upaljenim svijećama osjećamo da su naši najmiliji s nama i zato kitimo njihove grobove, prikazujemo mise za njihove duše i tako brinemo o njima. I upravo ta nas neprestana briga i molitva za njih tješi. To nam pomaže da našu tugu prebolimo, da se nekako utješimo. S
Sinoć oko 22 sata u širem centru Vinkovaca ranjen je Mario Meštrović, pročelnik Upravnog odjela za sport, demografiju i mlade Vukovarsko-srijemske županije. Bivši je to nogometaš Cibalije, Hajduka i Rijeke, koji je svoju nogometnu karijeru završio 2003. godine. Meštrović je sinoć upucan u noge u dvorištu osnovnih škola Josipa Kozarca i Ivana Gorana Kovačića. Nekadašnji nogometaš, kako doznajemo, izašao je iz dvorane gdje je bio na rekreaciji. Maskirani napadač ga je sačekao u mraku i pucao mu u noge. Ranjeni Meštrović je odmah prevežen u Vinkovačku bolnicu gdje je podvrgnut operativnom zahvatu. Kako neslužbeno doznajemo, Meštrović je policiji opisao cijeli događaj te kazao kako je napadač imao fantomku i sunčane naočale, a s mjesta događaja pobjegao je biciklom. O pucnjavi u Vinkovcima oglasila se i policija. Policijska uprava Vukovarsko-srijemska je 31. listopada 2024. godine oko 22 sata zaprimila dojavu da je u Vinkovcima, ulica Hrvatskih žrtava, za sada nepoznati počinitelj vatrenim oružjem ozlijedio 54-godišnjaka, koji je prevezen u opću županijsku bolnicu u Vinkovcima gdje mu je ukazana liječnička pomoć. Kako bi utvrdili sve činjenice tog događaja, provodi se očevid, a policijski službenici intenzivno tragaju za počiniteljem. O incidentu u Vinkovcima povodom napada nepoznatog počinitelja na pročelnika Upravnog odjela za sport, mlade i demografiju Vukovarsko-srijemske županije Marije Meštrovića priopćenjem za medije obratio se i Franjo Orešković, zamjenika župana koji obnaša dužnost župana Vukovarsko-srijemske županije. Iznenađen sam i zaprepašten događajem o kojemu trenutno nemam više saznanja od onoga što je iznijela policijska uprava Vukovarsko-srijemska i od onoga što je u medijima. Dodatno sam zgrožen što se događaj zbio u gotovo samom središtu grada Vinkovaca. Smatram da je ovo izoliran slučaj i da su Vinkovci siguran grad. Neka nadležna tijela rade svoj posao i utvrde sve činjenice i okolnosti koje su dovele do ovog događaja. A u nastavku našeg dnevnika, poštovani gledatelji, slijedi nam i policijsko izvješće Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Naime, policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske su temeljem sudskog naloga u Vinkovcima obavili pretragu doma i drugih prostorija koje koristi 24-godišnji hrvatski državljanin. Tako nam javljaju u svom dnevnom priopćenju policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. U potrazi su policijski službenici pronašli i oduzeli 166 grama marihuane te druge predmete koji se dovode u vezu s kaznenim djelima. Tijekom kriminalističkog istraživanja policijski službenici su uz pronađenu marihuanu utvrdili i osnovanu sumnju da je tijekom ove godine u nekoliko navrata prodavao opojnu drogu. Zbog osnovane sumnje da je počinio kaznena djela, neovlaštena proizvodnja i promet drogama, 24-godišnjak je uz kaznenu prijavu predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Vukovarsko-srijemske. A nadalje, odredbom članka 102 Zakona o sigurnosti prometa na cestama, datumski je određeno korištenje dnevnih ili kratkih svjetala danju na motornim vozilima u razdoblju od 1. studenog do 31. ožujka. Također, vozači mopeda i motocikala dužni su tijekom cijele godine danju imati upaljena kratka svjetla na vozilu, podsjećaju iz policijske uprave. U slučaju nepoštivanja navedenih zakonskih odredbi, vozač će se kazniti novčanom kaznom od 30 eura. Pored navedenog, sukladno članku 101 citiranog zakona, vozači bicikala te osobnih prijevoznih sredstava od prvog sumraka do potpunog svanuća te danju u slučaju smanjene vidljivosti na biciklu ili osobnom prijevoznom sredstvu moraju imati upaljeno jedno svjetlo bijele boje na prednjoj strani i jedno crveno svjetlo na stražnjoj strani. U slučaju nepoštivanja navedenih zakonskih odredbi, vozač bicikla ili osobnog prijevoznog sredstva kaznit će se novčanom kaznom od 60 eura. Stoga vozači motornih vozila pozivaju se na oprez uvijek i svugdje. I toliko u ovom izdanju dnevnika, poštovani gledatelji. Još vas samo podsjećamo na vijesti dana.
Blagdan je svih svetih, dan kojim katolička crkva slavi sve kanonizirane svece, ali i svece koji nisu kanonizirani, a ostvarili su ideal kršćanskog života. Blagdan svih svetih je i državni blagdan u Republici Hrvatskoj, na koji građani tradicionalno obilaze groblja u spomen na svoje najmilije. To je jako bitan dan, pogotovo nama katolicima, a na koncu ovdje smo gotovo u Hrvatskoj svi katolici. Sjećamo se mi njih cijelu godinu, ali evo, danas nekako se skupimo i nekako se to svede na taj, na tu srži, ali da su oni uvijek s nama i to je to. U ulici Hrvatskih žrtava u Vinkovcima sinoć oko 22 sata došlo je do pucnjave. Mario Meštrović, pročelnik Upravnog odjela za sport, demografiju i mlade Vukovarsko-srijemske županije, ranjen je u obje noge. Ozlijeđen je noćas prevezen u Vinkovačku bolnicu, operiran je i van je životne opasnosti i pod osiguranjem policije je. Od danas za vrijeme vožnje danju moraju biti upaljena dnevna ili kratka svjetla. Do 31. ožujka vodite računa o tome da tijekom svake vožnje na automobilu upalite dnevna ili kratka svjetla. Za vozače koji u navedenom periodu za vrijeme vožnje danju na motornim vozilima ne budu imali upaljena dnevna ili kratka svjetla, predviđena je novčana kazna u iznosu od 30 eura. I bilo bi to sve za naš večerašnji dnevnik, poštovani gledatelji. Sutra smo ponovno zajedno u isto vrijeme. Do tada, ugodna vam noć.